Bašo Krković iz sela Izgori pod Novolujaka je junak dana, jer je naoružan sjekirom u borbi prsa u prsa uspio da savlada 3 godine starog medvjeda koji ga je napao dok je čuvao ovce. Gorštak iz Gacka zadobio je povrede ruku i nogu i zbrinut je u Počanskoj bolnici. Dobro večer, Banja Luka! Kako ste? Idemo malo ruke gore, ajmo ljudi, ajmo svi! Pa kaže ovako! Preživi ovdje mankupe, bori se s imenjacima, kladim se u stoji da spoget svojim višnjacima. Vidi da li možeš preživjeti vamo mankupe, negdje nikad si tu poštedit će samo majmune. Pa preživi ovdje mankupe, bori se s imenjacima, te samo gubitnike nazivaju kuprvacima. Ne može se puno zrutiti, život je kuća, odgol je prapanjer je mačka ubila vučka. Kad u mesle kruške, uzmu u ruke puške, nasila se više ne dolazi mere grill žele umiru svijetu proizvodne me da stagnira me djeti bježe u grad svaki BMW parkira oni stižu z orkestra truba oni stižu z orkestra truba oni stižu z orkestra truba kakva država kakva ljubav oni dolaze Oni hodaju gradu u skupim patikama, gdje djeca tope žuta u zlatim kašikama. Bez upozorenja sišli sa vrta i šuma, to su velike zvijeri, nemaju srca ni kuma. Ko će dan dete spasa će crno košu rjoško, diktatori si zvijeri onu da je onu rosunju. Meteopati nisu spasovni poznat uzbunu, ja vete mi nam čine, samo me djeću u slugu. Istine zaslužuju ni pomak se zađelja, kao ni happy ending filmu u režiji Anđela. Oni stižu z orkestra truba, stižu z orkestra truba, oni stižu z orkestra truba. Kakva država, kakva ljubav, oni dolaze u naš grad, u naš grad. A oni dolaze u naš grad, u naš grad. Oni dolaze u naš grad, u naš grad. A oni dolaze u naš grad. Ajmo, Banja Luka! Ljudi! Medvjedi skaču z orkestra truba! Medvjedi skaču z orkestra truba! Medvjedi skaču z orkestra truba! Svi! Kakva država, takva i ljubav! Medvjedi skaču z orkestra truba! Medvjedi skaču z orkestra truba! Medvjedi skaču z orkestra truba! Kakva država, takva i ljubav! Medvjedi skaču z orkestra truba! Uz orkestra truba, svi! Kakva država, takva i ljubav! Jer je naoružan sjekirom u borbi prsa u prsa uspio da savlada 3 godine starog medvjeda koji ga je napao dok je čuvao ovce. Gorštak iz Gacka zadobio je povrede ruku i nogu i zbrinut je u Počanskoj bolnici. Pošao sam jara neko da pokrenem i medvjed je bio na ići šume i odmah me za nogu uvatio. Tada sam ga udario sjekirom iza vrata i on je pao. Onda sam po njemu i on mene ujedo, a ja njeg udaro. Tako da se završilo.